Autor je ovo djelo stvarao u velikoj većini na šolti. Šolta je bila vrlo inspirativna. A počelo je početkom ljeta 2014. Evo ovdje našo počelo u Maslenici. Došao sam sa plaže, otvorio laptop, ovaj isti mali tur koji je samo uvijek i zapisao misli koje su taj dan. Tako su prošle dvije godine i otprilike negdje oko Velike Gospe ove godine Nataša meni priveri iza leđa i vidi tekst na računalu, šta ti je to, ako pročitam malo, koliko to je neka priča, čija je, eto, rekla mi zna da sam često bio izdavač drugima, pa evo ja pišem nešto knjigu. Ti pišeš knjigu, kako je, što je. E sad, da sam pisao na pisaćem stroju, rekao bi da mi ona izvlačila papire van, ali eto mi je bilo na kompjuteru, pa sam morao šerat s njom taj link i onda je ona od danas popodne do sutra ujutro pročitala sve što je tad bilo napisano, to je bilo otprilike pa nešto više od pola. Uglavnom iz sredine, nešto malo s početka i ništa sa kraja. Sad kad ujutro sam se nacrtao kod nje, dočekalo mi se travaricom, odnosno Zoranovom, famoznom, i milijardu pitanja. Dakle, osjećao sam se kao u Gestapu, jedno što mi nije tu. I to je more pitanja bilo. Ona je tu svoju bolju energiju prenijela na Ribu i na Goru, koje su znali, naravno, da se tata nečem bavi, ali nisu to uzimale previše u kući, znate po sebi, uvijek imate 100 drugih važnijih stvari nego da tata ide u lov ili ne u kući. To je sada hobi. I ostalo više bilo, više manje bilo metanika. Dakle, kako prezentirat pisca koji vam je ujedno i najdraži rodijak i promovirat njegovu knjigu? Neću ja o knjizi ništa, ko hoće nek pročita. Ja ću, nekako mi je to problem, zbog toga što treba sažet puno stvari
u malo vremena, vi znate da ja ne govorim puno, ne. I znači u malo vremena sažet sve te neke stvari da vi otprilike shvatite kako su se, kad i gdje ukrstili putevi Tomislava Drvića i Petre Dimenzije. E sad, prošlo je 35-6 godina, meni je neposredno prije što sam išao na odmor, dopala pod ruke knjiga od Stephena Hawkinga, to je možda najveći fizičar današnjice, znate ga svi, u kolicima je nepokretan. On je napisao knjigu Kratka povijest vremena i meni je to baš bio bestseller. Bilo mi je zanimljivo to pročitati da vidim što je to danas novo u astrofizici i astronomiji, a što sam ja propustio kroz tih 30. U isto to vrijeme, malo samo kasnije, jedan dva mjeseca, Sveti Otac Papa Franjo je izjavio, i to je puklo kao bomba, da Big Bang, taj teorija nastanka svemira, nije u suprotnosti sa biblijskim učenjem o nastanku svijeta. I sad ja ne bih ljen, opet biblio sa police, knjigu postanka riječi, taj, sad to piše. I sad uspoređuju jedno i drugo, svaku riječ sam vagao i tu sam onda došao do jedne misli koju bi sad htio primijeniti s vama. Dakle, niko ne sumnja u odnos prema vjeri Svetog Oca. Svi smo načisto da je on teološki autoritet par excellence, neovisno tome čak i po kojoj vjeri pripada. Isto tako, s druge strane, Stephen Hawking je neupitni znanstveni autoritet. I sad kad gledate, imate dva autoriteta, svaki u svom području, i njih dva imaju kompatibilan stav oko tako temeljne stvari kao što je nastanak svijeta. I ja sam tu izveo jedan zaključak, jedan od zaključaka koji se povlači u ovoj knjizi, to je da vjera i znanost nisu suprotstavljeni, već da su saveznici. Mislim da ovo je jedna knjiga koja nakon čitanja nećete vratiti na policu, bez onako kao evo, pročitao sam pa sad idem dalje, nešto drugo raditi, ti ćete vratiti u knjižnicu, onako razmišljujem samo o tome je mi prošao datum i što ću sad lijeće uzeti čitati. Knjiga je vrlo posebna, ja bih rekla čak i neobičajena, posebno za neku onako našu hrvatsku književnost, možda još i neviđena nekakva ovakva priča. Knjiga je jedna od onih koje probude u vama različita pitanja, ono vječno čovjekovo traganje za istinom, za nekakvim neodgovorenim pitanjima, za svim onim što svih nas kao ljude mnogo puta zaintrigira, neke stvari o kojima i ne razmišljamo jer za nas su možda i nedokučive. Ova knjiga vas približava čak i nekakvim rješenjima i daje vam možda čak i nekakve mogućnosti da sami dođete do nekih potpuno novih spoznaja. Vjerom popunjavamo one praznine koje nismo stigli napuniti svojim znanjem. Ne možete znati sve. Niko ne zna sve. Znači, nešto moramo i vjerovati. Ali uvijek trebamo razlikovati što je ono što znamo od onoga što vjerujemo. Ali je zaista jedno prekrasno putovanje, pozdravna mjesta s tom knjigom podelovanje. Skandinavije pa do srednjeg istoka, proći kroz dotične mjesta koja je objašnjena, možete također i zaploviti u petu dimenziju koju ja ne smijem reći da je. I kada me je preksnoć tako pitala, dobro jesi ti proputao sva ta mjesta koja su tu opisana? Pa rekao, neka jesam. Jer kaže, opisi su dosta vjerni, dobri. E sad vama, kad krenete čitati, ostavljam na to da sami prosudite što sam proputovao, a što sam izmislio. Pokušajte pogoditi. Ko misli da je pogodio, nek mi napiše na Face, ja ću to već gledati na neki način. U povratku prolazi kraj Martinovog ureda. Vrata su otvorena. Martin je zavaljen u stolicu s rukama na poltiku, kao da spava, pokuca. Lagano se okrene na stolici, isto kao ja jutros, šutim. Ne znam što bih rekla.
Mjesecima nisam ušla u njegov ured. Ono što mogu primijetiti je izostanak bilo kakvog nereda. Sve je savršeno na svom mjestu. Martin je inače takav. Precizan i uredan. Njegovi dopisi su savršenstvo gramatike i grafike. Nitko to ne radi kao on. Nisam ti zahvalila za lektoriranje i uređivanje mog članka za stručni časopis. Tako sam zadovoljna što mi je to palo na pamet. Nije niti trepnuo na to. Samo je prazno gledao u mom smjeru. I zato, eto, hvala ti. Lagano poklepnem onako na damski način. I kaže, da, evo, sveučilišna knjižnica u Splitu upravo izašla peta dimenzija. I naravno, uzmete tu knjigu, ne možete mu pobjeći nikako i odete lijepo na plažu, to pročitate i onda shvatite, kad je pročitate, da je Tomislav obdaren prirodno inteligencijom, da je vrlo radoznao po prirodi, da se voli u sve upetljati i vrlo je otvoren. Sve te odlike su mu donijele jedno obilje, jedno bogatstvo životnih iskustava koje je on onda pretočio u knjige. Jer peta dimenzija je samo prva u nizu knjiga, njih će biti još, samo je trebao neko da ga negdje smjesti, da on na miru te svoje misli sabere, to je njegova kćer Dora, je tamo sa laptopom, koja je također sudjelovala u uređenju knjige, u pronalaženju tema, bila je vrijedna suradnica, i njegova životna suputnica, Biba, Biserka, ali koja nije samo životna. Nije samo životna suputnica, ona je naime i njegova radna suputnica. Dakle, sve ovo što sam ja nabrojila, čime se on bavio u izdavaštvu i uredništvu, ona je i radila lekturu i korekturu, sve pa tako i ove uđući i ove, ja sam brzo gotova, tako i ove knjige. E sad, kad sam nešto rekla o ovome, sad bi još samo za kraj jednu rečenicu, ne kao promotor, nego kao rodnica. Mi smo najljepše trenutke proveli i djetinjstva, i mladosti, i zrelih dana. Još se sjećam njegove sobe u Boru, oblijepljene posterima, Poviše vrata je pisalo, život se ne uči, život se živi. I ako nas dijeli 300 km, kad mi je nekakav problem, ili samo kad trebam savjet, jedan jedini je broj koji ja zovem. To mi je ti sada nešto reći. Svima posebno zahvalio što ste mi omogućili ovu promociju. Drago mi da sam ovdje. Hvala Nataši na svemu što je bilo, da sad ne nabrajam. I još samo jednu specijalnu ekstra zahvalu za moju suprugu Ribu, koja je ovu knjigu u stvari dovela da bude živa. Ja sam pisao, ona je ipak odradila taj lavovski izdavački dio posla. Inače, godina me urednica mnogih ovoj publikacije između ostalog bio. Hvala. Promocija je bila jako interesantna, također smo čuli nekakve sjećanje iz knjige Katarijana Stanić. Zato što je to bila na svoj zaista jedinstven ponovljiv način, tako da je zapravo ona bila glavna zvijezda čitavog događanja. Jak
još ćemo to poslije komentirati. Vidjeti. Kaže se kad ovaj knjigu pročita čitatelj, ona prestaje biti vlasništvo pisca. Ona prestaje biti spala. A, i tebi duše, kako ti ime? Jagoda. Jagoda, ovu, to je slatko ime. Informativni centar se pobrinio da su zavičajna zbirka popuni i sa njegovom kontroliteta divizija. Odradili smo sve kako to ide, naših načelnika iz Splitskog kuće, ovaj redak. I eto, Inga je tu pred vama. Nadam se da će vam se svidjeti. Što drugo reći, još evo, hvala vam na gostoprimstvu, hvala Tihanine organizaciji, Nataši na ovim lijepim riječima, općini Šolta što je eto, stala iza svega ovoga, načina koji druga knjiga se već piše. Pa, vidit ćemo se opet. Ja. Hvala vam još jednom.